Nalazimo se u Primoštenu i danas ćemo biciklima oko starog grada pa sve uz more voziti do Grebaštice. Vozimo se novoizgrađenom šetnicom i biciklističkom stazom, jednom od najljepših na Jadranu i jednom od najdužih na Jadranu. Vožnju započinjemo uz plažu Luka, drugom najvećom plažom u Primoštenu. Ispred nas vidimo stari grad Primošten i vožnju ćemo nastaviti oko starog grada uz more. Upravo prelazimo preko dijela koji je nekad bio more, znači stari grad je nekad bio otočić, a onda je ovo nasuto i premošteno pa otuda je naziv Primošten. Gradić ima oko 3000 stanovnika i od 2000. godine snažno se razvija. Ovo je jedan od najljepših i najuređenijih gradova na Jadranu. Ako nastavimo ravno, prošli bi kroz ove male uličice, stare uličice pune restorana, butika i suvenirnica. Jako fino mjesto za obići. No naša misija je biciklistička tura uz more, tako da mi uz more nastavljamo oko starog grada. Sredina je 5. mjeseca, evo vidimo da su svi restorani već otvoreni, jako dosta gostiju, sezona je već počela. 3 su zone u Primoštenu gdje su koncentrirani gotovo svi restorani, upravo prolazimo prvu zonu. S desne strane smo prošli jednu jako lijepu kuću, ne mogu se ne vratiti, napravit ću jedan krug, evo da je vidimo malo bolje. Jako lijepo i autentično. Posebno dolazi do izražaja ovako obasjano sunce. Mi laganim tempom nastavljamo vožnju oko poluotoka na kojem je smješten stari grad. Vidi se na svakom koraku da je mjesto uređivano, sve je to nedavno uređeno, i ova šetnica, riva i ova hortikulturna rješenja, jako lijepo. Stižemo i do vršnog dijela poluotoka koji je otvoren na van prema moru. Tu treba računati na nekoliko ovakvih situacija sa stepenicama gdje treba se ići sa bicikla, znači nije moguće, ali baš bez silaska s bicikla napraviti krug, međutim to je svega nekih 5-6 situacija sa stepenicama koje vrlo lako možemo preći silaskom s bicikla. Nakon ovih zadnjih stepenica nailazimo i na jedan lijepi vidikovac, jedno lijepo proširenje s klupom, gdje ćemo napraviti našu prvu pauzu s prekrasnim pogledom na cijelo područje i otočje oko Primoštena. S obzirom da je cijeli dan bio vrlo vjetrovit, valovi su isto bilo veliki, tako da je ovaj zidić poslužio odlično kao vjetrobran. Pravi je užitak promatrati galebove kako s lakoćom lete na ovom jakom vjetru. Nakon ovog kratkog uživanja i odmora na ovom vidikovcu, mi nastavljamo našu vožnju biciklima dalje uz obalu. Ubrzo dolazimo i do zadnjih stepenica, tako da vožnju nastavljamo bez silaska sa bicikla. Sada prolazimo i kroz drugo područje koncentracije restorana, vrlo blizu glavnog ulaza u stari grad. Mogu samo primijetiti da se broj restorana na ovom dijelu obale, na ovom dijelu rive, jako povećao u odnosu na prije par godina kada sam zadnji put prolazio ovom trasom. Ovime završavamo taj krug, odnosno polukrug po poluotoku. Nije to bilo dugo, nekih 600 metara sveukupno. Produžavamo dalje prema plaži Raduća i poluotoku Raduća. Obićemo taj poluotočić i nastaviti novoizgrađenom stazom. Ovo je plaža Mala Raduća. Tu prolazimo i pored treće zone i koncentracije restorana. Nakon što smo pored mora prošli plažu i Velika Raduća, izlazimo na novosagrađenu šetnicu i biciklističku stazu koja vodi skroz do Grebaštice. Širina staze je najvećim dijelom 2,5 metra, a dugačka je nekih 7 do 8 km. Na nekoliko mjesta nalaze se i ove klupe za odmor. Dolazimo i do prvog kampa na ovoj trasi, ima nekoliko kampova. Možemo primijetiti da su stigli već prvi gosti. Na samom izlasku iz kampa, naravno, nastavlja se opet ova popločana biciklističko-pješačka staza. Na većini šljunčanih plaža svake godine se doveze novi pijesak, međutim ovdje imaju zanimljivo rješenje da pijesak povlače natrag iz mora.
jer kroz godinu velika količina tog pijeska bude povučena u more. Dolazimo do uvale koja se nalazi odmah ispod magistrale, pa se sama uvala, a i lučica zove magistrala. Odmah do nje nalazi se i ovo novo turističko naselje. Vidimo da svaka kuća ima bazen. Jako lijepo. Prolazimo još jednu klupicu sa prekrasnim pogledom na otoke. Duž cijele staze šire se prekrasni mirisi mediteranskog bilja. I evo nas na samom kraju ove biciklističko-pješačke staze. Ovdje je kraj općine Primošten i kraj njihove ingerencije, tako da je tu i kraj ove staze. Iza ove plaže slijedi mjesto Grebaštica koja pripada mjestu Šibenik, gradu Šibenik, i možemo se samo nadati da će i oni nastaviti ovaj projekt staze uz more. Mi ćemo se vratiti istom stazom i pokazat ćemo vam nekoliko zanimljivih plaža koje smo prošli, a prilikom dolaska nismo obratili pažnju na njih. Ovo je plaža Bila Lučica i nalazi se pored istoimenog restorana. 500 metara dalje nalazimo na plažu Rtić i sa svake strane ovog rta nalazi se po mali komad plaže. Ova ptica je domaći galeb, jer da nije domaći već bi odletio. I na 300 metara od Primoštena, odnosno od plaže Velika Raduća, nalazi se ova mala plažica, jako lijepa plažica Dagna. Uz nju se nalazi i kafić i ovo je jako lijepa mikrolokacija, znali smo tu ranijih godina doći na kupanje i bilo je odlično. I evo ga, vratili smo se do Primoštena, sjedamo ovdje na plažu Mala Raduća u jedan od kafića. Prekrasan pogled, a cijelu stvar nam je upotpunio i ovaj kajter, majstor svog zanata, pa evo uživajte i vi malo u njegovim vratolomijama. Iako je vanjska temperatura preko 20 stupnjeva, more je i dalje jako hladno i ja se ne bi okupao ni po koju cijenu. Međutim, bilo je tu nekih par cura koje su vrlo hrabre i čak i uz tu hladnoću i vjetar okupale su se. Svaka čast i njima. Mogu konstatirati da je ova šetnica koju je Primošten nedavno napravio jedna od najboljih šetnica na Jadranu. Svaka čast ljudima koji su ovo izrealizirali, jer znam da je bilo jako puno problema i otpora. A kada se uredi i dio šetnice prema marini Kremik u dužini od 5 km, pa to će biti ukupno 17 km lungomarea. To će biti ujedno i najveća šetnica u Hrvatskoj. Ona je i sada najbolja, ali evo uskoro će biti i najduža. Ovo su te dvije hrabre cure, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav iz Primoštena!